a sada riječ prepuštam dječaku koji je najzaslužniji što smo sada ovdje. Patrik, lijepo je biti u društvu svjetskog prvaka. Kakvi su tvoji dojmovi iz Kine? Jako sam sretan što sam osvojio zlato, a sad počinjemo i jednu pranici, tako da molim vas, ne gljavite me s matematikom. Kakva je bila konkurencija na natjecanju? Jeste li se gledali kao konkurencija ili ste sklapali prijateljstva? Sklapali smo prijateljstva, svi smo se doživljavali i čestitali nakon natjecanja i svi smo se borili za prvo mjesto. I sad nama koji to ne možemo ni zamisliti, na koji način rješavaš te teške zadatke u manje od 4 sekunde? Kako postižem uspjeh sa vježbom? Nakon što se to dobro izvježba, te tako krećemo na brzinu. Hvala ti. Zvijezdana ima kukla iz svadbe, ha? Srođena. Ono se to... 3, 2, 1, sad. Što malo moći? Može. Jej, digni ruku. Pa evo. Jej. Jej, prvi si. To, pa da bude onako sretno.